U mješovitom poduzeću Krivaja 1884 prekinuta je proizvodnja, a oko 1900 radnika od danas je na prinudnom godišnjem odmoru. Sindikat krajem tjedna je, kako je priopćeno, posljednji put pozvao nadležne da poduzmu mjere za spašavanje radnih mjesta. Predstavnici sindikata i uprave su tijekom dana očekivali poziv iz nadležnog federalnog ministarstva kako bi razgovarali o spornom statusu poduzeća. Međutim, do sastanka nije došlo. Pogoni Krivaje 1884 su prazni. 1900 radnika je po odluci uprave do 1. septembra na prinudnom odmoru. Ako se nastavi sa ovakvim načinom rada od strane onih kojima smo mi uputili poziv za pomoć, a to jest lokalna, kantonalna i federalna vlast, ako nastavi ovako, ja ne vidim da će više radnici vratiti na posao. Popis nadležnih i odgovornih za očuvanje 1900 radnih mjesta u ovom preduzeću je podugačak, no niko nema pouzdane informacije šta je, izuzev novih radničkih protesta, moguće očekivati poslije 1. septembra. Sad znamo da ne postoji, da li ćemo uopšte ići ka tome da možda nekad legalizujemo ovo stanje u kojem jesmo. To zavisi isključivo od vlade, jer i dosadašnji razlozi neregistracije su uvijek zavisili od poteza koje je vlada činila. Većinski vlasnik Kriva 1884 kompanija Ferimpex nije spremna nakon što je Vrhovni sud odbio njihov zahtjev za reviziju sudskih presuda u vezi sa registracijom ponovno ući u taj proces. Garant projekta vlada federacije pak smatra da je to rješenje jer prepreka za registraciju preduzeća više nema. Važno je opredjeljenje da svi imamo isti cilj, a to je spašavanje tih radnih mjesta, to je pomoć poslodavcima, to je izvoz. Dakle, vrlo su jasni. Oni kojima to nije jasno, nek se upitaju, trebaju živjeti u ovoj zemlji. Dosadašnje spašavanje radnih mjesta bilo je najvećim dijelom na uštrb radnika koji već 2 godine rade u neregistriranom preduzeću za minimalnu plaću sa 7 godina nepovezanog staža sa rješenjima za penzije koje ne mogu ostvariti. Potpisao sam bio onaj ugovor sa tim Mujanovićima, odrekao se tužbe koja je bila 45.000. Nek se registruje firma i nek radi i rekao da smjerom idem u penziju. Evo godinu dana ja nisam ni na čemu. Nemamo čega živit. Nakon svega projektu Krivaja 1884 ne manjka protivnika. Ako se izuzmu ogorčeni i obespravljeni radnici koji shvataju da je njihova želja za spas preduzeća i pod cijenu odricanja od stečenih prava bila uzaludna, najglasniji su upravo oni koji su godinama nezasito grabeći obezvređivali državnu Krivaju, ostavivši nekadašnjem gigantu milionska dugovanja, hipoteke i nikakve šanse za kvalitetnu promjenu vlasničke strukture. Danas svi znaju šta u ovom projektu ne valja, ali niko ne pokazuje želju da ispravlja greške ili nudi bolja rješenja. Agonija iskrenih krivajaša zato se i nastavlja.